Još jednom dobro večer. Drago mi je da smo se večeras sastali kako bismo zajednički obradili dvije zanimljive teme vezane uz eTwinning. To je prijava projekata i rad u TwinSpace-u. Moje ime je Marko Brajković i eTwinning sam ambasador. Odazvao sam se na poziv vaše učiteljice iz vaše škole, kolegice Ivane. I nadam se da će nam večerašnje druženje omogućiti da što kvalitetnije i predanije radimo na eTwinning projektima na korist naših učenika, naravno i na vlastito zadovoljstvo. Dvije večerašnje teme zapravo su vrlo opširne i neću o njima govoriti teoretski, dakle radit ćemo na samoj platformi kako bi vam to što bolje objasnio i kako biste i sami vidjeli na koji način možete prijaviti projekt, odnosno na koji način oblikovati TwinSpace, odnosno taj zajednički prostor kako biste projekt mogli prikazati drugima. Na samom početku, dakle, objašnjenje zašto smo se našli upravo ovdje. Dakle, naš mali projekt TwinSpace vježbaonica u koji ste uključeni svi vi, jer ne biste mogli biti ovdje na večerašnjem sastanku, zapravo može biti poligon u kojem se možete igrati sa svim onim što budete večeras naučili. Omogućio sam pristup upravo unutar samog projekta na ovu našu radionicu, jer ste i sami vidjeli da kada nešto objavimo na EMI, odnosno na aplikaciji za prijave koju vodi ministarstvo, često puta nam se pojavljuje veliki broj zainteresiranih koji vam onda vrlo brzo zauzmu mjesta. A kada želite organizirati videokonferencije sa svojim projektnim partnerima, dakle uvijek ih organizirate unutar zajedničkog prostora, unutar TwinSpace-a, i danas ću vam također pokazati kako to napraviti. Dakle, ovakva druženja ne moraju biti rezervirana samo sa mnom, dakle možete se družiti zajedno unutar samog projekta kako biste razmijenili mišljenja, organizirali se ili što bolje uspostavili suradnju među svojim učenicima. Dakle, prezentacijski nećemo raditi, radit ćemo na takav način da ću vam izravno pokazivati u samoj platformi što i kako. Nadam se da će vam biti od koristi, a na kraju same radionice ostavit ću nekakvih 10 minuta kako biste mogli postavljati pitanja. Ja ću sada prestati sa dijeljenjem prezentacije i prebacit ću se na svoj desktop, pa vas molim da pratite i da mi samo potvrdite kada se budem prebacio na svoj zaslon, odnosno na svoju radnu površinu, vidite li dakle ono što radim. Evo samo trenutak. Nadam se dakle da sada vidite. Odlično. Dakle, drago mi je da možete vidjeti početnu stranicu eTwinning Live-a. Dakle, kada ste se prijavljivali večeras na našu radionicu, morali ste se prijaviti dakle na samu eTwinning platformu, na onaj početni dio, dakle na portal. I kada ste se prijavili, sigurno ste otišli na ovaj dio live, koji je dakle onaj prvi korak o kojem smo govorili još u prošloj radionici, gdje se zapravo nalaze svi izbornici koji vam pokazuju ono što eTwinning platforma nudi. Zadnji puta smo govorili o nekim osnovama, govorili smo općenito, dakle uvijek je prva radionica ona koja pokriva neke općenite stvari i možda nije uvijek najzanimljivija. Ali danas ćemo dakle ići na konkretne stvari i pokazati kako uopće prijaviti projekt, koji su uvjeti, te proći dakle samo upravljanje TwinSpace-om. Dobio sam informaciju da je unutar vaše škole pokrenut jedan projekt koji je prijavljen na platformu i gdje sudjeluje više partnera iz vaše škole, pa mislim da će i onima koji su već pokrenuli, koji su osnovali projekt i prijavili ga na platformu te dobili odobrenje, večerašnja radionica koristiti kako bi onda sve ono što rade mogli dijeliti sa drugima. Dakle, zadnji puta smo već vidjeli kako izgledaju te osnove ovog eTwinning live-a. Dakle, imamo korisnike, događanja, projekti, grupe, forumi i stručna usavršavanja. Mi ćemo se večeras baviti projektima. Dakle, ako kliknem na izbornik projekti, svatko od vas, dakle, slobodno možete sa strane otvoriti poslije ili nekada nakon radionice, pa pregledajte
kako to kod vas izgleda. Dakle, kad kliknete na izbornik projekti, pojave se vaši aktivni projekti ili možete dakle sami kreirati projekt. Jedan od aktivnih projekata, dakle vidite ovdje ta TwinSpace vježbaonica, onaj projekt koji ste zapravo vi dio i sigurno na vašim profilima će se pojaviti ovaj projekt kako biste onda mogli zajednički ponoviti ono što smo večeras radili. Ako netko iz škole želi postati dio ove vježbaonice ili želi dakle se uključiti u sam rad, potrebno je dakle ovdje dodajte novog partnera i partnere, dakle dovoljno je kliknuti i svatko tko je administrator projekta, odnosno tko se nalazi u poziciji administratora, može dodavati nove kolege. Dakle, tu vam je dodavanje partnera i upravljanje partnerima. Dakle, čisto da vam pokažem na koji način možete uključiti kolege koje možda iz škole se žele uključiti, žele malo vježbati, slobodno ih dodajte, moraju biti vaši kontakti i onda ih Ivana dakle može bez problema dodati u projekt. Što se tiče tih aktivnih projekata, kod svakog projekta zapravo vi morate odrediti vrijeme trajanja. Vrijeme trajanja projekata je ono koje obično svodimo na, ne znam, jedan mjesec, jedan tjedan, više mjeseci ili čak cijelu školsku godinu. Nakon što je projekt realiziran, vi ga zatvarate. Evo, na primjer, naš projekt vježbaonice, dakle, možemo zatvoriti i on ide u arhivu. Što znači da će sve ono što ste u njemu radili ostati sačuvano, ali on više nije aktivan u smislu da će vam se nalaziti ovdje pod aktivni projekti. Dakle, on ide u vašu povijest, ide u vaš portfelj i većina vas će sigurno imati veliki broj projekata na kojima će sudjelovati i koji će onda biti spremni. Što je zanimljivo kod tih spremljenih projekata? Dakle, da projekte možete i obnavljati. Što to znači? Na primjer, radili ste projekt prije 2 godine, bio vam je dobar, želite promijeniti partnere, želite ga raditi sa novim učenicima. Nakon što ga zatvorite, dakle, kod svakog zatvorenog projekta u kojem ste vi administrator, možete obnoviti projekt. Dakle, ovdje imate oznaku obnovite projekt, kada na nju kliknete, projekt opet oživi i našao bi se dakle ovdje. Kažem, to je dobro da ukoliko ste uložili mnogo truda u projekt koji radite, a želite ga ponoviti za godinu, dvije ili tri sa drugom generacijom učenika, svaki put to možete napraviti. Možete urediti onda TwinSpace, sve prilagoditi za njih, njih dodati. Jednostavno ne morate se baviti sa onom količinom administracije koja je nekada bila potrebna da biste prijavili projekt. Kako stvoriti, kako kreirati projekt u nekoliko koraka? Dakle, na tom istom izborniku projekti gdje se nalaze vaši aktivni projekti i oni koje ste arhivirali, nalazi se izbornik Kreirajte projekt. Ono što prvo trebate odabrati je odabrati školu. Vaša škola je prijavljena na platformi i dakle, ovdje se pojavljuje moja matična škola, vama će se pojaviti vaša matična škola i ono što je prvo potrebno označiti je dakle, koja će to škola biti osnivač projekta. Dakle, s tom školom mi zapravo želimo započeti projekt i taj osnivač se više ne može mijenjati. Dakle, ne možete ga mijenjati tijekom trajanja projekta. Dakle, uvijek ovu oznaku ne dirate, dakle, nju ne možete mijenjati, nego idete na sljedeći korak. Da bi se osnovali projekt, ne možete biti sami. Dakle, morate imati partnera kojega ćete označiti kao suosnivača vašeg projekta. Da biste nekoga mogli dodati kao partnera na projektu, on mora biti na vašoj listi kontakata. Ja ću ovdje sada odabrati bilo koga, čisto da možemo nastaviti za potrebe radionice. Dakle, sa popisa svojih kontakata ću dodati, evo recimo, Ivanu. I nakon što sam je dodao, mogu ići na sljedeći korak. Dakle, još jednom ponavljam, morate odabrati školu, morate imati partnera s kojim ćete raditi projekt i tek onda možete prijeći na ovaj opis projekta. Svaki projekt mora imati naslov. Naslov uvijek neka bude nešto zanimljivo, nešto drugačije, nešto neobično, nešto što će privući pozornost.
Naslov može biti na hrvatskom, na engleskom, dakle osjećajte se slobodno i dodijelite vašem projektu naziv koji god vi želite. Kratak opis projekta, dakle to bi se odnosilo na onaj dio u kojem trebate iskazati ciljeve projekta. Što vi želite, dakle, postići sa ovim projektom, a svakako je najvažnije da kažete koje su to koristi koje će vaši učenici imati od projekta koji vi želite provesti. Ne morate koristiti puno riječi, dakle unesite one osnovne stvari koje zapravo želite postići projektom i na taj način ćete dobiti taj kratak opis. Što se tiče jezika, dakle ono što je jako važno u eTwinningu da doverete koji će biti službeni jezik projekta. Ako ga provodite sa nekim iz svoje škole, naravno da je dovoljno označiti hrvatski, ali ako radite sa evropskim partnerima ili ako imate prijatelje iz nekih drugih europskih zemalja koji žele biti projektni partneri, dakle dogovorite se oko službenog jezika. To ne mora biti engleski jezik. Ako netko od vas bolje koristi njemački, ako netko od vas poznaje talijanski, dakle neki drugi evropski jezik s kojim se onda mogu usuglasiti svi projektni partneri, budite slobodni i odaberite onaj jezik koji odgovara većini vaših projektnih partnera. Dakle, taj jezik će biti službeni jezik projekta i sva ona dokumentacija koja će se prilagati, a poslije ćete vidjeti kako ju prilagati i koju je potrebno poslije prikazati, biti će na tom jeziku. Dakle, izbjegavajte da kao službeni jezik označite, na primjer, engleski, a onda službenu dokumentaciju u TwinSpace-u i tako dalje pišete na hrvatskom jeziku. Dakle, odabir jezika je jako važan, jer ćete sve ono što je potrebno priložiti u jednom projektu raditi onda na tom jeziku. Nemojte se bojati stranih jezika, dakle za početak možete raditi projekte sa kolegama iz škole, ali ukoliko imate europske partnere, dakle prijatelje iz drugih škola koje nisu u Republici Hrvatskoj, slobodno isprobajte svoje vještine govorenja i pisanja nekog drugog stranog jezika. eTwinning dakle nije samo platforma koja razvija suradnju, koja razvija suradničko učenje, projektno učenje, nego može poslužiti kao platforma za usavršavanje stranog jezika. Meni osobno dakle jako dobro došla, jer ono znanje koje smo možda kao učenici ili studenti stekli u određenom stranom jeziku nismo mogli upotrijebiti možda u nastavi, ali projekti su zapravo dobra prilika da vidite koliko ste vješti u govorenju nekog stranog jezika. Sljedeća stvar koju trebate je odrediti koju dob učenika želite pokriti projektom, dakle koji uzrast učenika će sudjelovati u projektu, hoće li to biti učenici, na primjer, od prvog razreda pa sve do osmog razreda, dakle odluka je na vama. Kad određujete dob, dakle uvijek morate znati da svako od tih učenika zapravo treba ostvariti cilj projekta, pa kad određujete dob, dakle budite mudri i prilagodite dakle ciljeve projekta dobi učenika s kojima radite. Nemojte se zbuniti što je ovdje broj 3. Dakle, mogu raditi djeca od 3 godine. Imamo jako uspješnih eTwinning projekata koji su provedeni u vrtićkim skupinama. Dakle, mi radimo u školi, pa nama to možda nije zanimljivo, ali kolege koje su u vrtićima, dakle oni bez problema mogu uključiti svoje učenike. Što se tiče samog broja učenika, on je okviran. Dakle, slobodno odaberite koliko učenika želite. Možete staviti dakle do 100 ili čak više od 100 učenika. Pokušajte uključiti sve učenike. Znam da je to ponekad nemoguće, neko je zainteresiran, netko nije, ali pokušajte ih uvijek uključiti što više, jer cilj je da oni rade. Najbolji eTwinning projekti su oni projekti u kojima zapravo učenici odrade većinu posla. Znam da smo mi svi navikli, joj, pusti to mene, pusti ja ću sve odraditi, ja ću svi pripremiti, želim da to izgleda lijepo, da to izgleda uredno, da to bude savršeno, ali cilj ove platforme je da zapravo aktivira učenike i da oni što više sudjeluju u samom projektu i u pripremi tog zajedničkog prostora, odnosno toga Twin Space-a. Predmeti, odabirete dakle predmete koji su pokriveni vašim projektom. Budući da sam ja bio nastavnik hrvatskog jezika, dakle ja sam se uvijek bazirao na jezik i književnost, a onda sam uključivao različite druge discipline, odnosno predmete.
Trudite se da svaki projekt bude dakle interdisciplinaran, da uključite što više predmetnih nastavnika iz drugih područja. Ono što je svakako dobro uključiti nastavnika informatike iz tog razloga što ćete kroz projekt sigurno koristiti neke digitalne alate koje možda on koristi na nastavi ili ih vi želite naučiti koristiti. A opet kažem, vežite se uz samu temu projekta. Ciljevi, dakle, pokušajte biti precizni. Ovdje možemo čak govoriti o onim ishodima. Dakle, možete te ciljeve ispisati u obliku ishoda. Važno je biti precizan. Dakle, za svaku aktivnost koju ste planirali provesti unutar projekta, dakle, tu ju možete navesti kao cilj, odnosno kao ishod. Radni postupak, dakle, na koji način ćete realizirati projekt? Koje će to biti aktivnosti? Hoće li to biti radionice, videokonferencije? Hoće li imati nekakav udio uživo? Hoće li se nešto događati u školi? Dakle, potrebno je navesti koje su to aktivnosti kroz koje će se projekt realizirati. Slično imate u pripremama, ne znam, jeste li imali ove godine već uvid u nastavu ili bio ravnatelj, ravnateljica. Dakle, kad radite nekakvu pripravu, ono što je jako dobro je ispisati tu artikulaciju sata, odnosno tijek aktivnosti u nastavnom satu. Ovo je ista stvar, dakle, jednostavno trebate ispisati koje ste to aktivnosti planirali, što ćete to raditi, na koji način ćete uključiti učenike itd. itd. Dakle, to je ono što je jako važno i što agencija koja vam u konačnici odobrava projekt treba znati. Očekivani rezultati, dakle, to je opet ono što moramo vidjeti, dakle, što će se tim projektom ostvariti i koji će to biti završni proizvod. Dakle, hoće li to biti nekakva web stranica, hoće li to biti neki javno dostupni materijal, nekakav video zapis, elektronička knjiga, elektronički digitalni časopis, tiskani časopis, školske novine, dakle što god, dakle ovdje možete navesti kao očekivani rezultat. Zašto je to važno? Pa iz toga razloga što je cilj projekta da dobijemo nešto konkretno. Dakle, ne možemo govoriti o projektu ukoliko nismo dobili nešto što je konkretno i nešto što zapravo možemo prikazati drugima. Sve projektne aktivnosti trebaju biti usmjerene upravo na stvaranje završnog proizvoda. Ove godine neki su čak e-twinning projekte započeli kako bi nadoknadili, na primjer, izvan nastavne aktivnosti. Zašto? Zato što platforma omogućuje uključivanje učenika i odvijanje nastave u realnom vremenu preko ovakvih videokonferencija. I njihov završni proizvod, dakle, je 35 sati realizirane nastave, koja može se priložiti u obliku snimaka, ali naravno i ono što je jako dobro, da su tijekom te nastave stvorili nekakve materijale koje onda dijele s drugima, kojima drugima mogu pokazati što su oni to radili i na koji način su radili. Dakle, jedna dobra ideja meni se jako svidjela, dakle, da se, na primjer, izvan nastavna aktivnost koja je uključivala učenike iz različitih razreda koje sada ne smijete miješati i koji ne smiju raditi zajedno, zapravo realizirana preko projekta i na takav način su zapravo od 5. do 8. razreda učenici mogli sudjelovati u redovno izvan nastavne aktivnosti, doduše online, ali su ostvareni svi oni planirani ishodi koje je predmetni nastavnik isplanirao. Na kraju vam ostaje označiti, dakle, je li projekt zapravo dio nekakvog Erasmus projekta ili je samostalan projekt. Dakle, je li ovaj projekt dobio sredstva iz programa Erasmus Plus, ključna aktivnost 1 i ključna aktivnost 2? Zašto je ovo na kraju? Pa često puta kada škole prijavljuju Erasmus Plus projekte, jedna od obaveza je zapravo da uključe i e-twinning. Dakle, projekt Erasmus će se naravno odvijati, ali ovo je platforma na kojoj se treba prikazati aktivnosti samog projekta. Ne mora to biti, dakle, on može poslužiti kao platforma za prikazivanje onoga što ste radili unutar svojeg projekta, ali mi ćemo ovdje ostaviti ne. Ukoliko vaša škola planira prijaviti Erasmus i ako je bude odobren, onda, dakle, kada bude se prijavljivao projekt koji je vezan uz Erasmus, ovdje treba označiti da. Ili u očekivanju odobrenja, dakle, kada prijavite. Je li vaš projekt zasnovan na kompletu? Dakle, imamo nekakve gotove komplete za same projekte koje možete crpiti ideje iz njih.
Dakle, ovaj projekt konkretno nije i mi ga dakle nećemo prijaviti kao onaj koji je zasnovan na kompletu. Nakon što sve ispunite, zadnji korak je pregled. Dakle, ja sada nisam ispunio sve, nisam ispunio ova obavezna polja. Dakle, kada vi ispunite to, kada kliknete pregled, moći ćete pregledati što ste ispunili i time zapravo prijavljujete projekt agenciji. Svaki projekt, dakle, mora biti odobren od nacionalne agencije. Inače, nećete moći raditi, neće vam biti odobreno mjesto na platformi ukoliko ne dobijete to odobrenje. Kako to odobrenje izgleda, poslije ću vam pokazati kada budemo prešli na sam rad u TwinSpace-u. E sada, neki iz vaše škole su mi se javljali koji su već započinjali projekte, nisu znali kako ga prijaviti na platformu. Sada vas ja pitam, možete slobodno odgovoriti u chatu, dakle, je li sada jasno kako se prijavljuje projekt? Dobro, imate nekoliko aktivnih projekata, jasno je. U redu. Ok. Kažem, ono što je jako važno kod toga je da naslov bude privlačan, što mi se pokazalo do sada ovako kod većine korisnika jako važnim, jer naslov projekta zapravo treba privući korisnike eTwinninga da pregledaju vaš TwinSpace. Dakle, kada se pretražuju aktivni projekti, kada ljudi traže ideje, kada traže inspiraciju što raditi, kako raditi, onda često puta naslov može biti odlučujući. A isto tako kad prijavljujete projekt za na oznake nacionalne kvalitete, onda često puta i naslov je onaj koji se boduje. Dakle, pokušajte biti inovativni, pokušajte biti kreativni. Da, pitanje, ako smo otvorili projekt s nekim iz naše škole, možemo u njega kasnije dodati nekoga ko nije iz naše škole. Ma naravno, dakle, vi možete dodati bilo od koga ko je vaš kontakt. Dakle, vratit ćemo se još jednom na projekte. Dakle, kad kreirate projekt, kada odaberete školu, dakle, vi možete naknadno dodati bilo koga ko vam je na popisu kontakata. Dakle, to uopće nije nikakav problem. Evo ja ću vam pokazati kako to izgleda. Dakle, na ovoj našoj TwinSpace vježbaonici, dakle, kada ste administrator, kada možete upravljati svojim projektom, imate dodajte novog partnera ili partner. Kada kliknete, dakle, možete dodati bilo koga sa popisa kontakata. Dakle, on mora biti vaš kontakt, vi ga pozovete, on poziv mora prihvatiti i time postaje dio projekta. Kada se označava prijava za oznaku kvalitete u projektu? Pa kada je projekt završen, dakle, evo ovdje ću opet pokazati na istom primjeru, dakle, imate prijava za oznaku kvalitete. Dakle, kada kliknete i ovdje se nalazi, dakle, ta prijava. Dakle, morate dati informacije o projektu, morate ga opet opisati i pregledati vašu prijavu. Dakle, kada završite, vi ga prijavljujete za oznaku kvalitete. Svake godine dakle postoji točan datum dokad se primaju prijave za oznaku kvalitete kako bi do kraja godine onda svi oni projekti koji su prijavljeni dobili oznaku. Dakle, ono što je jako važno da je projekt završen, da se vidi vaš doprinos, da je vidljiva suradnja, da su vidljivi rezultati i ishodi, da projekt ima zajedničke ciljeve itd. Dakle, kada prijavljujete oznaku kvalitete, jako je važno zadovoljiti ovih pet uvjet. Nacionalna služba kod ocjenjivanja će pregledati vaš TwinSpace i ocijeniti dakle aktivnosti koje ste proveli, kažem po nekim parametrima koji se gledaju, a to su dakle po meni ovi najvažniji, dakle da je suradnja među partnerima vidljiva, da imamo rezultate ishod projekta, da je projekt završen i da ste vi sudjelovali, odnosno doprinijeli samom projektu. Često puta možete započeti projekte pa ljudi ne sudjeluju. Dakle, a prijavljuju se onda naknadno za oznaku kvalitete. Dakle, mora biti jasno vidljiv zapravo doprinos svakog projektnog partnera.
Evo, pričekat ću još jedno pitanje vezano uz samo projekt, pa onda možemo na Twin Space. Dobro. Mislim da nikoga s popisa koji nisu iz naše škole, kao da mi je filtriran popisa, nije. Upravo sam provjerila još jednom. Pa dakle, zaista sad to ne znam, morao bih konkretno vidjeti na primjeru. Vidjeli ste i sami, dakle, kod kreiranja projekta, još ćemo jednom, evo ga sljedeći korak. Dakle, kod kreiranja projekta prvi puta dodajete partnere. Kada je projekt osnovan, imate upravljanje partnerima. Dakle, ovdje su svi partneri TwinSpace, ja ih mogu izbrisati i dodati. A ako želim dodati novog partnera, vidite da on meni zapravo pokazuje sve. Dakle, ja zaista ne znam što bi mogao biti problem. Nema nikakvog filtera. Da. Dobro, nema problema, možemo se privatno čuti pa ćemo vidjeti u čemu je problem. Zaista mi sada u ovom trenutku ne pada ništa na pamet. Jer evo ga, ovdje su svi moji projekti, dakle ja ih, odnosno kontakti, mogu ih bez problema dodati kao projektne partnere. Prijavljuje samo administrator ili svi u projektu. Dakle, kod prijave za oznaku kvalitete svaki projektni partner treba prijaviti se za oznaku kvalitete. Zašto? Zato što oznaka kvalitete dolazi na vaše ime, a ne na ime škole, niti na ime projekta. Dakle, dolazi na vaše ime, svako od vas treba sam napraviti prijavu. Možete se dogovoriti da zapravo svi zajednički napišete istu prijavu ako ste iz iste škole, ali vi prijavite. Ako želi jedna osoba, dakle, prijaviti, može napraviti administrator, ali kažem, bolje da svatko od projektnih partnera prijavi, onda ste sigurni da će projekt biti pregledan i da će vaša oznaka kvalitete doći na vaše poštanske pretince, odnosno na vaše email adrese. Dobro, toliko o projektima. Dakle, prijava, partneri i tako dalje. E sad idemo na ono što je puno važnije kod samog projekta, to je rad u projektu. Rad u projektu se gleda kroz Twin Space ili zajednički prostor koji dijele svi projektni partneri. Ja ću sada otići na zajednički prostor koji mi dijelimo unutar ovog našeg projekta i Twin Space vježbaonice. I vjerujem da ste svi vidjeli kako on izgleda jer ste preko ovoga online meetings, dakle, odnosno ja ću promijeniti jezik, meni uvijek na engleskom. Dakle, preko mrežnih sastanaka ste zapravo pristupili ovoj večerašnjoj radionici. Dakle, Twin Space je zajednički prostor koji dijele svi članovi projekata i koji se zapravo onda pregledava kod evaluacije projekta. Dakle, ukoliko želite da vaš projekt dobije određenu oznaku kvalitete, bilo nacionalne, bilo evropske kvalitete, potrebno je sve aktivnosti prikazati unutar samoga Twin Space-a ili zajedničkog prostora. Na koji način? Pa kada dobijete odobren projekt, dakle, pojavit će se onaj kratak opis. Što je to što ste vi zamislili tim projektom? Dakle, onaj kratak opis i ciljevi pojavit će se ovdje. Ovo je naslovna stranica ili početna stranica projekta gdje vi zapravo možete stalno dodavati nekakve nove objave kako biste zapravo javnost obavještavali onome što radite. Evo ovdje imamo točno kada je dodan post, dakle nakon one prve radionice imamo objavu svim projektnim partnerima. Dakle, tu imate komentare onih koji su komentirali ovu objavu, oznake i tako dalje. Dakle, da smo na više različitih platformi ne bismo mogli ujediniti sve. Twin Space zapravo vam nudi ono što vam nude različite platforme, ali svaka posebno. Dakle, ovdje imate mogućnost i razgovarati, i vidjeti se, i dodavati materijale. Dakle, Twin Space spaja mogućnosti različitih platformi, odnosno različitih alata. Ovaj prvi, kažem, koristi se zapravo za objavu najnovijih aktivnosti. Dakle, on služi kao onaj news feed, odnosno onaj nekakav
dio koji imate u ovim drugim alatima gdje se prikazuju najnovija ažuriranja, najnovije vijesti koje su vezane uz vaš projekt. Ono što je puno važnije nalazi se pod oznakom stranice, odnosno pod izbornikom stranice i gdje vi zapravo otvaranjem stranica prikazujete drugima projektne aktivnosti. Ako se sjećate onaj radni postupak u prijavi samoga projekta, treba se vidjeti ovdje. Dakle, stranice, stvorite stranicu. Dakle, evo ga, recimo prvi sastanak. I što se sada pojavilo? Dakle, prvi sastanak, dakle ono što je možda započelo nekakvim online sastankom je zapravo i prva aktivnost u vašem projektu. Stranica je prvi sastanak, možete joj dodavati različite poveznice, odnosno različite digitalne, odnosno medijske sadržaje. Ukoliko želite dakle, nešto napisati o tom prvom sastanku ili promijeniti naslov, dakle, dovoljno je kliknuti na ovu olovčicu i onda dodavati. Ako želite dodati sliku, nekakav video materijal ili dokument, također možete dodati na stranicu. Dakle, ovdje vam se nude različite mogućnosti. Isto tako, ono što je jako važno, dakle, tko može vidjeti stranicu i tko je može uređivati. Za sada neka to bude dakle uvijek oznaka samo ja i administratori. Zašto? Dakle, zato što ćete možda nešto mijenjati, možda ćete nešto uređivati, možda ćete nešto dodavati, tek kada ste sigurni da ste zadovoljni kako to izgleda, onda omogućite i ostalima. Najčešće se omogućuje svim članovima projekta ili opet svi koji žele pristupiti vašem projektu preko poveznice da mogu vidjeti što ste vi kako radili. Tko može uređivati svaku stranicu? Opet vi određujete, dakle, mogu li uređivati učitelji ili administratori. Kako ćete to postaviti? Dakle, kod ovih članova prikazuju se dakle svi oni koji su članovi, odnosno koji su dio ovoga projekta. Mi konkretno sada imamo 21 učitelja koji su ovdje jasno vidljivi. Kada želite nekome od učitelja dodijeliti mogućnost uređivanja Twin Space-a, dakle, potrebno ga postaviti za učitelja administratora. Dakle, članovi i onda mijenjate uloge unutar tima. Dakle, mi sad ovdje imamo 21 učitelja, konkretno smo sada administratori, mislim samo kolegica Ivana i ja. Dakle, ona može dodijeliti administratorsku ulogu bilo kome od vas. Vratit ćemo se na stranicu, dakle, nalazi se tu taj prvi sastanak. Tu je stranica, dakle, ovdje smo pokazali, ako nešto želite dodavati, slobodno kliknete na ovu olovčicu i onda vam se nude različite mogućnosti. Da biste nešto mogli dodati na sam Twin Space, potrebno je učitati, odnosno podići na platformu. To radite na ovom izborniku materijali. Dakle, možete dodavati slike, video snimke ili datoteke. Vi znate da sve što radite treba fotografirati iz tog razloga da što više toga ostane dokumentirano i da svi oni koji žele dakle, mogu pregledati kako su izgledale određene aktivnosti. Dakle, možete dodavati slike, video snimke, datoteke. Jedna mala napomena, dakle, kada dodajete fotografije koje nisu vaše vlasništvo, budite sigurni da imate autorska prava. Isto tako, kada dodajete fotografije naših učenika, budite sigurni da imate odobrenje roditelja ili skrbnika. Dakle, jako se pazi na to da svi imaju odobrenje, odnosno da imaju suglasnost roditelja da se njihove fotografije objavljuju. Zašto? Zato što ako stavite da je stranica vidljiva svima koji su na platformi, morate imati odobrenje roditelja za dijeljenje fotografija njihove djece. Imali smo nedavno nezgodnih iskustava gdje nisu postojale određene suglasnosti, gdje su se onda roditelji pobunili, zato što su, na primjer, suglasnost dali za objavu učeničkih fotografija na školskim stranicama i na, recimo, računima na društvenim mrežama koji su vezani u školu, a nije bilo određeno da će se dijeliti projektnim partnerima. Zašto je to važno? Pa ako imate projektne partnere iz drugih europskih zemalja, morate biti svjesni toga da te slike onda mogu se pojaviti i u nekakvim drugim europskim školama, odnosno roditelji nisu o tome obaviješteni, pa uvijek vodite
o tome računa i budite sigurni da imate to odobrenje. Video snimke i datoteke, dakle jednostavno pretražite dakle vaše računalo, dodate datoteku i to je to. Dakle, kod uređivanja stranice, ako želite dodati nekakvu sliku ili nešto, dakle, olovčica i onda odaberete koji sadržaj želite dodati. Dakle, možete, ne znam, napisati nešto, na primjer, evo ga, pozdrav. Ako dodavanja, dakle, fotografija, morate ih uzeti iz arhive, dakle, iz onoga mjesta na materijalima gdje ste već to dodali. Evo ga, ako pošaljem, dakle, evo ga, prvi sastanak, pozdrav, točno se vidi tko je objavio i kada. Zašto je to važno? Pa zato da se vidi sudjelovanje svih projektnih partnera. Nemojte da uvijek jedna te ista osoba objavljuje na TwinSpace-u, stavlja fotografiju, zapravo onda taj projekt postaje njezin i ona sama radi. Dakle, uvijek se uključite u moderiranje stranice svi. Možemo dakle dodati sljedeću stranicu nakon prvog sastanka, na primjer imamo nekakvu prvu aktivnost, često puta to bude projektni logo. Dakle, svaki projekt ima nekakav svoj logo i evo ga, pojavilo nam se odmah tu projektni logo. To je prva aktivnost, dakle ovo je bio prvi sastanak kada smo se nešto dogovorili, tu smo stavili pozdrav, možda možemo dodati fotografiju tog online sastanka ili sastanka uživo, tako svejedno. E sad, projektni logo, dakle, opet kada želimo dodati neki sadržaj, kada želimo pisati, na primjer, napišemo učenici su putem tog i tog alata oblikovali logo projekta, onda su koristili drugi alat da bi sam logo odabrali između više različitih ponuđenih itd. itd. Dakle, ovdje opisujete tijek projektnih aktivnosti na način na koji su se one odvijale. Te stranice će ostati pohranjene i zapravo svatko onaj tko želi pregledati što ste vi to radili, dakle će ovdje na stranice moći pregledati. Što se sada dogodilo na ovoj početnoj stranici? Kao što vidite, ništa se nije dogodilo, zato što se neće prikazati ažuriranja, dakle ono što smo mi radili na stranicama. Dakle, početna stranica je zapravo samo ono najvažnije što vi želite da bude vidljivo na početnoj stranici, a ove stranice su zapravo ono što je vidljivo vama ili poslije drugima iz kojih se može vidjeti same projektne aktivnosti. Neko me pitao za forum, dakle forum je vrlo lako započeti, dakle ovdje već imamo nekakvu raspravu koja je otvorena, usavršavanje djelatnika za korištenje e-twinninga, dakle mislim da je ovdje Ivana pisala i ukoliko se želite uključiti u forum, dakle jednostavno upišete svoj odgovor, uredite raspravu i nema nikakvog problema. Ako želite otvoriti novu, opet dodajete raspravu, morate upisati svoje ime ko je dodao itd. itd. Time se možete igrati, kažem, u ovom projektu, bit će vam otvoren, slobodno se igrajte i možete istraživati mogućnosti foruma. Mrežni sastanci. Dakle, mrežni sastanci su ono što vam može biti od velike koristi kada treba projekt koordinirati. Organizirati mrežni sastanak je vrlo jednostavno. Dakle, organiziraj mrežni sastanak, napišete naslov, opišete, na primjer, sastanak projektnih partnera, broj sudionika, trajanje, datum i to je to. Pojavit će vam se slobodni termini ovdje i kada stisnete, dakle, pohrani, vrlo brzo u roku od 5 minuta, zapravo vam se otvara posebna soba kao ova večeras za vas, dakle, u kojoj onda svi projektni partneri mogu bez problema pristupiti. Dakle, ovo su događanja koja su bila najavljena, koja se danas odvijaju. Vrlo jednostavno je pregledati ona koja su bila u prošlosti. Na primjer, trebali smo imati 25.2. i dakle, tu je pohranjeno da je taj mrežni sastanak održan, odnosno trebao biti održan. Samo da pojavim. Organizirali smo sastanak, ali se nismo dobro vidjeli. Vidjeli smo suradnike, ali oni nisu vidjeli vas kao ti sada. Možda znaš gdje smo pogriješili. Aha. Što se tiče tog mrežnog sastanka, dakle, u ovom Adobe jako je važno da biste se mogli vidjeti, omogućiti pristup kameri i mikrofonu svim sudionicima. Dakle,
Onaj ko je domaćin sastanka mora omogućiti korištenje kamere i mikrofona sudionicima sastanka. Dakle, ja sam u ovom slučaju ovdje sada prezenter, tamo piše host ili domaćin, a onda poslije kada bih htio vas sve uključiti, ja bez problema mogu omogućiti bilo kome od vas, dakle, da budete sudionici. Jer onaj tko prijavi, ko jednostavno zatraži zahtjev za sastanak je domaćin, a svi ostali su sudionici i ukoliko im ne omogućite da budu i oni domaćini ili sudionici, nećete ih vidjeti i oni neće moći uključiti kamere. Dodavanje video snimke treba biti putem YouTube-a ili postoji drugi način. Dakle, što se tiče samih video materijala, ono što bih vam preporučio da materijale pohranjujete na vanjskim platformama, a dodajete ih preko poveznice, zato što postoji ograničenje za količinu materijala koje možete dodati. Vi znate da video snimke obično su vrlo opširne, dakle mogu biti 200, 300, 500 megabajta, dakle uvijek podignite na nekakav YouTube račun projekta ili privatan račun, tamo stavite da nije vidljiv javno i onda jednostavno poveznicom možete dodati u projekt ili čak ugraditi. Dakle, video snimka ne treba, nije da je obavezno da treba biti putem YouTube-a, preporuka nekakva je, a jednostavno ne možete ju baš učitati jer nemamo toliko prostora na platformi. Kada bi svi učitavali materijale, trebali bi jako veliki broj servera i ogromnu količinu prostora za pohranu svih video materijala. Dakle, još jednom, TwinSpace je zajednički prostor, možete ga koristiti, odnosno morate ga koristiti kako biste diseminirali, odnosno prikazali sve aktivnosti koje radite na projektu. Za to koristite ove stranice, dakle otvarate stranicu. Svaka od ove stranice može imati i podstranicu, dakle, na primjer, naslov, dakle, prvi sastanak i onda napišemo, na primjer, video konferencija. I dodajete kao podstranicu stranice prvi sastanak. I sad vidite, na primjer, prvi sastanak, tu ste nešto dodali, ali imate i video konferencija, opet možete urediti. Dakle, nije da morate otvarati svaki puta novu stranicu, jer jedna aktivnost zapravo može se sastojati od više različitih, pa onda dodajete kao podstranicu, da vam to bude ljepše. Kako to izgleda, ja ću vam pokazati, na primjer, neke od tih TwinSpace-a, kako te izgledaju stranice i kako to sve izgleda. Malo internet šteka. Evo ga, učitave. Dakle, evo ga, ovdje su aktivnosti koje su, na primjer, provedene jednim projektom. Dakle, dosta toga ima i vi zapravo onda dobijete nekakvu uputu, dakle, dobijete dodane fotografije i to je to. Ako ima nekih pitanja, ja ću sad rado odgovoriti. Imamo još 10 minuta, dakle, ako imate pitanje, slobodno postavite. Ako nema pitanja, čini se da ste spremni za akciju. Pa kažem, nadam se, koristite dakle ovaj zapravo TwinSpace koji mi imamo, koji zajednički dijelimo kako biste vježbali. Dakle, nemojte se ništa bojati, ovo je vježbaonica. Dakle, sve što želite, pokušavajte, dodajte, sve se može obrisati, sve se može arhivirati. Dakle, koristite ovu vježbaonicu kao poligon za vježbu. Ništa se nemojte sramiti, jer zapravo ovo je namijenjeno vama, namijenjeno je samo vašoj školi i zapravo služi upravo za vježbu. Dakle, kada niste sigurni što i kako, naravno da možete pitati možda neke od kolega iz vaše škole, ali slobodno, dakle, koristite za vježbu. Kažem još jednom,
Jako ga je važno uređivati, on je zapravo dokaz da je projekt proveden, da su sve aktivnosti realizirane, da je sve ostvareno na onaj način na koji je predviđeno. Koristite stranice, dodajte materijale, forum organizirajte za učenike. Da, nisam još pokazao kako dodati učenike, evo sad sam se sjetio. Dakle, ovdje smo mi svi koji smo nastavnici, koji smo partneri na projektu. E sad, kako dodati učenika? Vidite da imamo nula učenika i možete čak imati goste, ali nula učenika. Kako pozvati članove? Dakle, ovdje ispod imate pozovite članove i morate izabrati hoćete li dodati učitelja, učenika ili gosta. Učitelje nećete dodavati iz tog razloga što su oni već tu. Oni su vaši projektni partneri, oni se nalaze unutar samog projekta, ali ako želite dodati učenike, morate znati da treba dodati, odnosno stvoriti za njih imena. Ovdje vam lijepo piše kako dodati, odnosno na što treba obratiti pozornost. Dakle, to mora biti dobrovoljno, dakle učenici trebaju imati onu želju da sudjeluju u projektu, nemojte nikada nikog na silu dodavati bespotrebno, dakle dodajte oni koji žele sudjelovati u projektu. I kod tih učenika trebate znati jesu li oni već sudjelovali na nekom od projekta i jesu li bili uključeni ili ne. Zašto? Zato što možda učenici već imaju korisničko ime, pa ga mogu opet koristiti, možete ih opet pozvati, a ako nisu nikada sudjelovali, onda je potrebno otvoriti račune. Račune otvarate vi. Dakle, vi ste ti koji ste zaduženi za otvaranje računa svojim učenicima. Ovdje kad se prevodi na hrvatski ne piše točno, piše organizirajte mrežni sastanak, ali na engleskom, dakle kada bi prebacio, onda se vidi lijepo new students, dakle novi učenici, i ovdje dodajete njihovo ime i prezime i dodaje. I možete ih onda dodati projektu. Dakle, vi ćete dati potvrdu, dobit ćete njegovo korisničko ime, dobit ćete lozinku s kojom će se onda učenik prijavljivati i na takav način ga možete dodati u projekt. Dakle, nemojte da učenici ne sudjeluju u projektu, projekti su namijenjeni njima, uvijek ih uključite i vi im onda možete dodavati ulogu. Dakle, da smo mi sada ovdje dodali jednog učenika, pojavit će se ovdje isto. Hoće li on biti učenik, hoće li biti učenik administrator, dakle opet sami određujete. Znači, TwinSpace je zapravo skup različitih mogućnosti koje treba što više koristiti kako bi projekt mogao biti pregledniji, kako bi se mogao lakše diseminirati i kako biste ga mogli predstaviti javnosti. Dakle, ova mrežna poveznica koja se nalazi ovdje može se dijeliti i onda svi, ako ste vi to tako odredili, dakle, kod onih stranica da svi na internetu mogu vidjeti, dakle, zaista svi mogu pregledati što ste vi to radili i na koji način vi radite. Još nekih 5 minuta imamo, pa ako ima još pitanja, slobodno postavite. Dosta je nezgodno raditi ovako radionički preko online formatu, jer znam da biste možda postavili neka pitanja. Da smo sada u učionici, da je svako za računalom, ali ako ima nekih pitanja, slobodno postavite. Treba sladiti strah, treba se odvažiti, dakle pokušajte uvijek sa nekim manjim projektima, predstavite ih, jednostavno treba raditi, to je ono što je važno. Ja bih volio, kažem, da mogu uvijek uskočiti kad je neka pomoć potrebna. I ovim putem se ispričavam Ivani, trebalo nam je dosta dugo vremena da se dogovorimo. Zaista sam tu, slobodno me dodajte kao kontakt. Ako imate pitanja, možete poslati privatan mail, nije nikakav problem. Odgovorit ću na sve ono što znam. Morate znati da ima nekakvih situacija kada zaista mi je teško odgovoriti ovako na daljinu. Ne znam što se događa, na primjer kolegica je navela svoj problem. Zaista ne znam zašto bi bilo filtrirano dodavanje partnera, to bih morao vidjeti u čemu je stvar, ali za ove druge stvari, dodavanje materijala i tako dalje, slobodno se poigrajte u ovom projektu, u TwinSpace-u ovoga projekta,
i onda kada budete sigurni, slobodno koristite u projektima koje ćete prijaviti. Nema vremenskog ograničenja, projekte prijavljujete kad god želite. Kažem, što se tiče oznaka kvalitete, postoje rokovi unutar kojih treba prijaviti za oznaku kvalitete. Ne ide automatski, dakle vi se morate prijaviti i morate dati određene povratne informacije kako bi onda oni koji ocjenjuju kvalitetu projekta mogli zapravo dati završnu ocjenu. Ako nema pitanja, kažem, ja ću vam se zahvaliti i ono što ću vas zamoliti, što je moja obaveza, da ispunite upitnik o evaluaciji same radionice. Ja ću ga staviti u chat, slobodno kliknete na ovu poveznicu i molim vas da ispunite tu evaluaciju kako bi imali povratnu informaciju. Još jednom, evo, zahvaljujem se što ste odvojili vrijeme. Malo je ovako, kažem, konfuzno raditi u radioničkom obliku na daljinu. Trudio sam se prikazati one osnovne funkcije, ono što je najvažnije da znate i što je jako važno da primijenite u samoj praksi. Za sve ostalo stojim na raspolaganju. Ako ima nekakvih pitanja, bilo čega, slobodno se javite. Tu sam, pomoći ću što god znam. Dakle, molim vas još jednom da klikom na ovu poveznicu ispunite evaluaciju. Ja ću sada se odjaviti, ostaću još neko vrijeme online ako se nečega sjetite, ako imate nekakvih pitanja. Zahvaljujem vam se u svoje ime što ste iskoristili priliku, možda neki ponovili što već znaju, neki naučili nešto novo. Do sljedećeg puta vas pozdravljam. Ivana, zahvaljujem se na pozivu. Ispunite ovu evaluaciju i želim vam ugodan nastavak večeri.